Morana Foretić, Goran Beus Richembergh i ja prezentiramo nešto što se dugo čekalo. Dugo se čekao program kultura i medija Restart koalicije. Zašto se dugo čekalo? Zato je upravo o tom sektoru smo nastojali voditi ponajviše brige, za razliku možda od nekih prijašnjih godina i odnosa politike općenito prema kulturi i kulturnoj industriji. Ja ću vam govoriti par općih napomena o programu, a kolegica i kolega će ići u neke detalje. Dakle, šta karakterizira kulturu? Kultura je pečat nacionalnog identiteta i kad to kažem, onda naravno mislim ne samo na identitet hrvatskog naroda, nego i svih onih koji žive u Republici Hrvatskoj, mislim na manjinske zajednice, i posebice Republika Hrvatska treba skrbiti i o tom dijelu naše kulture. Ta kultura koja obuhvaća i nacionalni hrvatski identitet, ali i identitet nacionalnih zajednica, nacionalnih manjina, je ono što zovemo hrvatskim nacionalnim identitetom. Što karakterizira postojeće stanje? Postojeće stanje, naravno, mislim da ne trebamo biti jako mudri, da to zaključimo, karakterizira loše vođenje kulturne politike, čak kažu mnogi da kulturne politike uopće i nema. Ili da je ona na neki način usmjerena na dnevno odlučivanje, ali da nema strateškog planiranja i strateškog pristupa kulturi. Kad govorimo o strateškom pozicioniranju kulture, onda osim važnosti kulture za nacionalni identitet, za duhovni razvoj države, naroda, valja upozoriti na ekonomske parametre kulture. Suprotno onome što mnogi, nažalost, nekritički prihvaćaju i govore da je kultura i kulturna industrija potrošnja, ja moram istaći da u Europskoj uniji, a slično i u Hrvatskoj, kultura i kulturna industrija su treća gospodarska grana. Prvi poticajni sustav sponzoriranja. Poticajni sustav sponzoriranja bi morao ili mogao bi dati dobre rezultate iz razloga jer sasvim smo svjesni toga da se vrlo lako nadam snađu sponzori za sport, neka zato imamo uspjeh u sportu, ali za kulturu ide malo teže. Prema tome, poticajne mjere, neke su svojevremeno predlagane, nažalost nisu prihvaćene, koje bi dale dodatni motiv onim uspješnim gospodarstvenicima prije svega ili imućnim pojedincima da zaista ulažu u kulturu. Nadalje, istakao bih umjetničko obrazovanje. Vrlo često ja sam to obrazovanje prošao, sudjelovao i kao nastavnik i kao učenik, student. Nismo svjesni koliki ugled naše umjetničko obrazovanje ima u Europi. Vrlo je malo onih država koji imaju tako dobar sustav osnovnih i srednjih glazbenih škola, plesnih škola, dostupnih roditeljima i njihovoj djeci. Kultura je ono što je zapravo za narod bitno. Potrebna je svima. Znam da hrvatski građani se vole baviti kulturom, vole se izražavati i zanima ih kultura. Samo što je problem što je naša kultura bila vrlo jednodimenzionalna. Ja bih rekla da je kultura nešto kao vrt. Trenutno imamo vrca, nekakve 3-4 vrste cvjetića, a onda ima i zanimljivog bilja koje se razvilo mimo svih mogućih pravaca. Tako da mislim da naša kultura treba postati jedan užasno, užasno veliki, široki vrt i mislim da ovaj program se sjajno bavi svim problemima koje nas tište. Kazalište, glazba i ples. Znači, trebamo decentralizaciju, definitivno svih kazališnih. Znači, u Hrvatskoj imamo u svakom većem gradu kazalište i trebamo Već dugo, ako ne i nikada, nije dogodilo da neka stranka ili koalicija izlazi sa cjelovitim prijedlogom nove kulturne politike prije izbora. Nas čekaju izbori sljedeće nedjelje. Iznimno je važno za veliki dio birača kako će se nova vlada, ako je Restart koalicija bude formirala, postaviti prema pitanjima kao što su kulturni identitet, kulturno stvaranje
i unapređenje postojećeg sustava. Rekao bih da nema govora o kulturnoj politici ako se ne odgovara na temeljno pitanje, a to je da li nova politička paradigma prihvaća slobodu umjetničkog i kulturnog stvaranja. Tu bih vrlo jasno i odrešito odgovorio da je to conditio sine qua non. Dakle, to je prva točka s koje krećemo. Restart koalicija i buduća vlada iznimno će poštivati potrebu zaštite i unapređenja slobode kulturnog i umjetničkog stvaranja. Druga stvar, preduvjet za kvalitetnu kulturnu politiku je postavljanje kvalitetnog i održivog financijskog okvira. O tome nešto više kasnije i isto tako kvalitetnog zakonodavnog okvira. Ono što želimo i promjenom financijskog dijela, ali isto tako i zakonskog okvira, stvoriti uvjete za promjenu opće paradigme, da se kultura više ne shvaća kao potrošnja, nego kao proizvodnja nove vrijednosti.